kada zamišljat ćemo jer nam je zapravo mašta kao glumcima i vama kao gledateljima najdragocijeniji saveznik. Krispo, najdugovječniji Istrain spirit doživljaj, jučer je uprizoren na arheološkom lokalitetu Vižula u Medulinu. Mnogobrojna publika okupila se kako bi doznala sve o neizvjesnoj sudbini mladog rimskog prijestolonasljednika te razgledala novo uređeni multimedijalni arheološki park. Poluotok Vižula i vila Vižula, gdje se ovaj događaj uistinu dogodio. Putovanje kroz vrijeme Istrain spirita u doba Rimskog carstva inspirirano je tragičnom pričom o ljubavi, mržnji i osveti, a za autentični doživljaj oživljavanja povijesti na interaktivan i duhovit način pobrinula se glumica i redateljica Petra Blašković, Frano Novljan u ulozi Krispa, Denis Brižić u ulozi Konstantina Velikog, te Dominik Karakašić, Iva Kevra, Ivona Bulešić i Šandor Slatski, čije su se uloge mijenjale ovisno o sceni. Posjetitelji ovog Istrain spirit doživljaja osjećali su se kao dio antičke priče, jer su i sami bili uključeni u nekoliko scena. Izvedba je započela na ulazu u Vižulu, a kroz šetnju se nastavila do samog rimskog nalazišta, antičke vile gdje se dogodio vrhunac antičke drame. Tako su posjetitelji mogli uživati u bogatoj tisućljetnoj povijesti Vižule kroz pravi kazališni ugođaj uz glumu, glazbu i ples. Zahvaljujući turističkoj zajednici općine Medulin, ulaz na predstavu bio je besplatan za sve posjetitelje.